Mehanizam oka najkompleksniji od svih u tijelu. Njegova kompliciranost nema premca. Loptasta oblika, oko se pokreće u svim smjerovima, uočavajući pokretne objekte. To čini uz pomoć neočekivanih saveznika, dviju čašica masnoće koje služe kao amortizeri za očne jabučice. Svjetlost ulazi kroz otvor na šarenici, elastičnoj mreži iz prepletenih vlakana. Pri jarkom svjetlu otvor se naglo sužava na veličinu vrha pribadače u svega petini sekunde. Svjetlost pada na leću, koja nije čvrsta pločica, nego vrećica tekućine. Leća projicira sliku veličine poštanske marke na mrežnicu u stražnjem dijelu oka. Zatim mrežnica, koja je sloj živaca, šalje impulse u mozak. Začudo, desno oko signalizira lijevoj strani mozga, a lijevo oko desnoj.